U sinoćnjem potresu koji je pogodio središnji dio Bosne i Hercegovine povrijeđene su 4 osobe. 3 osobe su povrijeđene u svojim kućama, a jedna pri odronu kamenja na ulazu u tunel Vrandu kod Zenice. Oko 21 sati 40 minuta, 13 km sjeverozapadno od Zenice, izmjereno je podrhtavanje od 4,8 stupnjeva i na dubini od 9 km. Prema Europskom seizmološkom centru, potres je značajno osjetilo više od 600.000 ljudi. Sve što kroz glav može proći, prošle, ova materijalna šteta je ništa. Sjediš u kući sa svojim najmilima, jednom gasi se svjetlo, huka, sve. Sad znaš kuću na pamet, ne znaš izaći napolje. Osjetili smo i tekako smo se prepali. Ja imam traume od 2014. kad su bili oni jaki zemljotresi. Baš sam se prepala. Jak je bio toliko da se moraš prepasti, ja sam im izišla iz stana. Kuća je rastrešena, ona je izdržala ovaj zemljotres. A sljedeći, i ko bi preporučio da neko u njoj noći, ja bi ga volio vidjeti.